danas vlada ukida epidemiju koronavirusa. A kako vi gledate sada na ove tri godine, na mjere koje su se donosile? Ostajem kod svega što sam govorila i kada su te mjere trajale. Smatram da je stožer bio poprilično neustavno tijelo, smatram da je stožer politizirao s mjerama, smatram da je stožer uveo nejednakost u primjeni i provedbi tih mjera, što je dovelo do velikog otpora građana. Dakle, ne mislim da smo mi imali problem sa antivakserima, kao što se to vrlo često grubo i ružno govorilo od strane brojnih političara, ali mislim da su građani naprosto bili nezadovoljni s načinom na koji ih se na provedbu pojedinih mjera tjera, dok su probrani i odabrani od tih istih mjera bili zaštićeni. Mislim da danas nitko ne treba likovati nad tim da su možda neke mjere bile pretjerane. Treba se prisjetiti da je, nažalost, prevelik broj ljudi od korone i preminuo i da svi zajedno na neki način kao društvo snosimo odgovornost, jer nismo bili solidarni tada kada je solidarnost trebalo pokazati, neovisno o tome što kažu mjere i što kaže nacionalni stožer. Voljela bih da svi iz tog iskustva ponešto naučimo. Ona najvažnija poruka je ta da Ustav, koji traži dvotrećinsku većinu kada se donose neke izvanredne mjere i u izvanrednim situacijama, upravo zato i postoji, dakle da tada kada se neprimjereno zadire u ustavna prava građana ne idemo prečicom, koliko god nam se činilo da je ta prečica potrebna radi zaštite života i zdravlja. Evo, to je osnovna poruka. A druga poruka je da u retorici nitko ne nameće svoje stavove na način kojim defamira veliku grupaciju građana. Pa što je vama osobno bilo najteže tijekom epidemije? Pa ne mogu reći da mi je osobno nešto teško palo. Što se mene osobno tiče, prilično sam prilagodljiva. Bilo mi je zapravo teško gledati građane koji su, imala sam takvu situaciju naime u vlastitoj obitelji. Imali smo jedan smrtni slučaj zbog korone, imala sam suprugu preminulog koja je bila teški onkološki pacijent, koja je imala situaciju da nakon 6 mjeseci od preboljenja je imala visoku razinu antitijela, čini mi se negdje oko 6000 jedinica. I nije mogla dobiti vjerodostojnu informaciju, pouzdanu informaciju, je li za njezino zdravlje dobro da se cijepi ili možda treba pričekati dok ta razina antitijela splasne. Dakle, nije kontekst dijaloga, javnog diskursa u to vrijeme bio da svi oni koji odbijaju cijepljenje su antivakseri, a građanima javni servis nije omogućio da liječnik može odgovorno pristupiti svakom pojedincu na način da vidi njegovu zdravstvenu situaciju i da mu kaže što je za njegovo osobno zdravlje najbolje. Dakle, građani su bili praktički izbezumljeni, bili su u strahu, a između onih koji su snažni zagovornici cijepljenja pod svaku cijenu i onih koji su imali osobne strahove, stvarao se antagonizam djelomično i zbog krivog načina razgovora o toj temi među samim političarima. Dakle, tvrdo su svi stajali, ono, svako u svom rovu, ne sagledavajući kako se to odražava na svakodnevni život svih naših građana. Hvala.